Još nas samo dva dana dijele do nove okrugle 2020. godine. Željka Felbar donosi pregled događaja u Hrvatskoj koji su se urezali u kolektivno pamćenje nacije u posljednjih 10 godina. Kao da je netko uključio tipku za premotavanje unaprijed, jer iza nas ne samo da je stara 2019. već desetljeće značajnih događaja. Kada pogledaju unatrag, Hrvati će se najviše sjećati ovoga. Disali smo svi jednim plućima. To je bio događaj. Jednostavno, za moj život 48 godina nešto napisao. Ne 10, već 48. Tih dana se nije vidjela više ni depresija na ljudima, ni neka patnja. Cijela Hrvatska je bila sretna. Ovi zadnjih 10 godina mislim da je bio jedan od većih događaja, da. Sa srebrnim medaljama oko vrata u ljeto 2018. vatreni nogometaši vratili su se iz Rusije. Zavi! Zavi! Svi će slobodati! Zavi! Na istom mjestu 2013. također povijesni događaj. Vjerojatno najvažniji događaj je ulazak Hrvatske u Europsku uniju. Žao mi je što ponekad u Europskoj uniji, odnosno u Briselu, gledamo bankomat i žao mi je što smo često kukali zbog toga što sve moramo zadovoljiti. I Hrvatska se tako našla na strateški važnom položaju, vanjskoj granici Europske unije, čiji je prelazak postao životna misija mnogih izbjeglica i migranata s istoka. Prije 5 godina krenula je nezapamćena migrantska kriza, čiji se repovi vuku i danas. Najveći problem možda još nemamo, ali ćemo imati sa migrantima, sigurno. Put migracija krenuli su i brojni Hrvati. Punili su se autobusi za Njemačku, prazdile kuće u Slavoniji. Trbuhom za kruhom iselilo se više od 100.000 ljudi. Puno mladih je otišlo, kao takav sam i sam, ali uvijek nekako imam osjećaj da se vrlo jednostavno može vratiti. Devastacija, ja bih to rekao, ali na svim poljima temeljita devastacija. Slavoniju je prije 5 godina pogodila još veća katastrofa, prirodna. Dva života su izgubljena nakon što su zbog puknuća nasipa poplavljeni Gunja, Rajevo selo i Račinovci. Zauvijek su izgubljeni domovi, životinje, usjevi. Ovim poplavama, strašnim vreme, užasno. Bilo je tu i korupcijskih afera, uhićenja visokih dužnosnika, bjegova iz zemlje, ali ne i od povijesti. Usporedbi sa desetljećima prije toga, što se više udaljujemo i od Jugoslavije i od rata, da smo sve podijeljeni u društvu i dalje neprestano slušamo o našima i vašima, mi i oni, prava i neprava Hrvatska, lijevo i desno, ustaše i partizani. Prije godinu i pol umro je jedan od najvećih glazbenika na ovim prostorima, Oliver Dragojević. I da je svo ovo more samo za te. Njegov ispraćaj u Splitu i Veloj Luci ostaće zapamćen zauvijek. Hrvati će se ove dekade sjećati i po ispunjenim ulicama i trgovima. Reforma obrazovanja, naravno. Ali ujedinjeni i u humanitarnim akcijama. Imali smo Noru, imamo Milu i mnogo druge djece za koju će se Hrvatska kada treba ujediniti, makoliko god razjedinjena bila i u kojem god desetljeću živjeli.